Nama je Ana Grbac, žena koja svojim radom doprinosi zdravim navikama od malih nogu. Kako to činite, Ana? Pa kao prvo, po zanimanju sam magistra farmacije i nutricionistinja i kroz svoje savjetovalište trudim se ljudima približiti, u biti spoznaju o hrani, o prehrani, o ishrani. Trudim se osvještavati ih o važnosti fizičke aktivnosti. Radim sa mladima, dakle od djece koja u vrtićima trebaju već pomoć u ishrani, roditelje educiram zdravstvene djelatnike, trudim se educirati i sportske klubove, dakle odlazim na razna predavanja u sportske klubove za djecu i za trenere i stvarno se trudim od malih nogu svima pokušati pružiti tu svijest o samom načinu zdravog života. Koji bi cilj i glavna nekakva poruka bila u svim vašim predavanjima sa svim dobnim skupinama kojima radite? Da imamo jedan hram i to je naše tijelo i da ga trebamo pravilno hraniti, pravilno se brinuti o njemu zato što drugi nećemo dobiti. Puno vam hvala.